se kretala stopa inflacije, koja nam je izašla u svibnju, očekivanja su još uvijek da bi to trebalo biti oko 10%. I sad, znajući sve ono što znamo o inflaciji, to je da ona zapravo pogađa one koji su socijalno najugroženiji i potrebiti u našem društvu, Ekonomski savjet predsjednika Republike to prepoznao, stavio kao temu rasprave i u najboljoj mogućoj namjeri smo odlučili sljedeće. Dakle, koristeći u prvom redu sve one već korištene mehanizme identifikacije koje bi te skupine bile, mi smo izdvojili njih četiri, tako da to u prvom redu ne predstavlja dodatno teret na javnu upravu. Riječ je o ciljanoj mjeri pomoći, ponavljam, oni koji su pogođeni inflacijom su oni zapravo koji žive od transfera. Naravno, tu su vjerovnici, ali to je ipak jedna druga skupina. Dakle, od te četiri skupine koje smo mi izdvojili, to su u prvom redu korisnici nacionalne naknade za stare osobe, drugo, korisnici zajamčene minimalne naknade, treće, korisnici dječjeg doplatka i četvrta je ona kategorija primatelja niskih mirovina. Dakle, sve u svemu, ono što je identificirano u ovom tu dijelu, ta bi vrsta pomoći koja bi bila ciljana za porast cijene hrane i za cijene energije bi se odnosila na otprilike 785 tisuća ljudi. I ako bi se išlo sa praćenjem upravo rasta cijene tih kategorija, ako pretpostavimo da bi taj porast bio 5% mjesečne razini, došli bi do izdataka koji bi se kretali od 25 milijardi kuna, ako gađate donjih 20% distribucije, ako uzimate donjih 40% distribucije, ono što Svjetska banka koristi kao nekakvu granicu shared prosperity-a, tu onda dolazimo do 30 milijardi kuna. Dakle, riječ je o iznosima koji su ciljani, nisu horizontalni, riječ je o komplementarnoj mjeri i to je nešto što smatramo da u ovom trenutku je, pa ja bih rekao, i naša dužnost da stavimo i predložimo, a na Vladi Republike Hrvatske da razmisli o tome i da zapravo, nadam se da oni već i rade na tome, da mjere neće samo biti horizontalne, nego da će biti ipak usmjerene onima koji su najpotrebitiji u našem društvu. Evo, to je